Welcome to the reading one-on-one meant for you live audience. In this time of Corona, staying at home, you really need some poetry medicine. Yes, so this is our Ulysses shelter event. Instead of reading to live people, we are reading to the sea because all the people are in quarantine, including us. So this is how we spend our isolation days with sea and poetry. Valovi. Čujem valove danju, noću, kako zapljuskuju šljunčanu obalu. Uporno, uzastoj se. Uvijek kao da na umu imaju birati kopno. Čujem valove, najavio su, kako se obrušavaju na stijene i lome. Umišljam da ih razumijem, da se obraćaju upravo meni, da su to valovi u meni. Pa su danas dobročudni, danas me ispiru od dana. Sutra su ljuti, sutra mi prijeti. Razmećemo se od tebe, smrskat ćemo te u prah, njenu. Odupiri se koliko hoćeš. Čujem ih kako mrmore, kako grgolje, danju, noću. Kao neprekidno zujanje u ušima, kao beskonačno rušenje. Barka. Pod obilnu tečnost postavljam ruke oblikovane u barku. Prste sam zapečatila. Umjesto plivačih košica imam gramzivost proljetnih nosnica. Sve ću zadržati, neću ostarjeti i odlučiti što želim od ovog dana. Kad postanem voda, neću morati znati kako se pliva. Moje će uši biti vesla i moj će trbuh biti otežane vijuge koje pokreću virove u moru. Barka koju stvaram je posebna. Tu je da se ispuni vodom. Njezina se utroba izljeva, curi, a vanjska joj strana ostaje suha. Tako se dojma da barka stoji. Ona ne postoji, nigdje nije bila.